Što se nisu pokoriti dali za Hrvatsku, što su umirali. Poput Brune, Mirina, Pajdaša, viteška su uzdanica naša. U tuđini kad se s Brunom srete, zajednički dadoše zavjete. Za Hrvatsku da će život dati, jer sloboda u njoj mora sjati. Kad je Bruno u Parizu pao, kao nikad Miro je plakao. U ćeliji svojega stradanja, za Hrvatsku dugog robovanja. Ja ću tebe, Bruno, osvetiti, na bojištu hrvatskom ću biti. Crni vezom zavezana čela, u boj kreće jedinica smjela. I ko svi u odluke su smjele, domovinu oslobodi žele. U rukama moderne strojnice, platit će ti srpske ubojice. Mjesečina do hrvatskom pada, svi te zovi Miro se prikada. Kamenjarin koji dobro znade, iz prošlosti svoje rane mlade. Ej, kuku vama četnici Knjinani, što zločince počinište na mi. Razbojništvo mora se platiti, takvi neće u Hrvatskoj biti. Gdje ste došli kao muhađeri, Hrvatima postali ste zvijeri. Knin je vječni stari grad Hrvata, tu kruni smo sa krunom od zlata. Zvonimira kralja naslavnoga, nasred polja kršnog kninskoga. Knin se treba Zvonimirom zvati, ime tako treba mu sadati. Da bi mogli to sve ostvariti, za Hrvatsku treba se boriti. Miro s braćom dođe iz tuđine, da ratuje na tlu domovine. Kada Miro znak napada dade, usred noći pakao nastade. Bombe prašne do strojnice laju, razbojnici četnički padaju. Na sve strane mrtvi desetine, zaboravi to ne možeš Knine. Nakon boja kad se borba stiša, usred noći poče padat kiša. S miroborci nazad se vraćaju, ovog puta gubitak nemaju. Dva su borca lakše mu ranjena, rana im je odmah zavijena. Teški poraz bijaše Srbima, proglašena bi žalost iz Knina. Miro šapće neće dugo proći, teži će vam poraz skoro doći. S borcima
da se Miro savjetuje i akcije nove brižno kuje. U Kninskome brlogu panika, bježanje je bradati četnika. Legenda se na sve strane širi, ovi tezu Barišića miri. Borci crni vezom povezani, životima Hrvatskoj odani. Silan prilog obrani su dali, bojišnicam hrvatskim padali. Dok se garda naša formirala i moderna vojska nastajala, ne smiju se borci zaboravit, dok nas bude dužni smo i slavit. Ratištima da ih nije bilo, čudo svjetsko ne bi se ni zbilo. Viteški su Hrvatsku branili, bojišnicam dušmane krotili. Među prvi Miro se ističe, s Velebita Hrvatina kliče. Mi moramo sada pobjediti, konačno ćemo pobjednici biti. Nakon boja na Petrovoj gori, rujna zora Hrvatima zori. Poslije skoro 10. stoljeća okreće se nama ratna sreća. U povijesnim međama doma je, rod hrvatski živjet ne prestaje. Hrvatska će slobodna nam biti, u njoj ćemo živjeti i mriti. Sva Hrvatska glas i teški čuje, što besmrtni Miro poručuje. Omiljeni hrvatski Gevara, legendu je svojom borbom stvara. U životu od mlađanih dana slijedio je Zrinskog Frankopana. Njegova je borba prava slika hrvatskoga zakletog ratnika. Hvala Miro za sve što si dao, za Hrvatsku sve si žrtvovao. Ti ne možeš nikada umrijeti, u Hrvatskoj navijek ćeš živjeti. Slavit će te hrvatski potomci, ratištima svi hrvatski borci. O tebi će Hrvatska pjevati, na tvojim će grobom sunce sjati. Hrvatsko će cvijeće